Dobar dan svima, ono je inspektor Nikola ovdje i danas na pregledu vam donosim Polo 1.0 TSI u verziji sa 70 kW te u life paketu opreme. Od opreme možemo izdvojiti prednja LED svjetla te prednja svjetla za maglu i parking senzore te imamo radar sakriven ispod znaka za upozorenje za sudar, aluminijski set felgi, trenutačno na dobrim ljetnim gumama i iza možemo istaknuti stražnje parking senzora. Hrvatski auto, trenutačno kod drugog vlasnika. Prvi je bio auto Zubak, ovlašteni salon kao testno vozilo. Što se tiče oštećenja na vozilu primjećujemo samo jedno, malo ogrebotinu na prednjem braniku na plastici, te ništa više. Vozilo je praktički u stanju kao novo. Iznutra drugi vlasnik je kupio po mjeri sašivene preslake za vozilo, tako da su sjedala ispod kao nova, a i općenito stanje u interijeru je kao novo. Prednja sjedala su podesiva po visini, te imamo središnji naslon za ruku. Vozilo smo naravno pregledali dijagnostičkim uređajem, te nismo primijetili nikakve probleme, a isto tako pregledana je i sa mjeračem laka. Sa vozačeve strane bismo još istaknuli kožni multifunkcionalni upravljač, tempomat, automatska svjetla, elektronski podesive te preklopive retrovizore, te naravno imamo digitalnu instrument ploču, kao i dodirni ekran sa funkcijom spajanja telefona preko Bluetootha. Niže imamo jednozonski manualni klima uređaj i dva USB-C priključka. Ovaj Polo vas danas očekuje na Neostar stranici. Naravno, još uvijek je u tvorničkom jamstvu do 2. mjeseca 2028. godine ili do 150 000 km, a moguće ga je financirati i putem leasinga. Očekujemo vas uskoro na probnoj vožnji. Hvala i lijepi pozdrav!